Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. U novoj epizodi serije Manet Fatalna ljubav. Jaman će otvoriti oči u bolnici. Čanan i Zuhal će doći u bolnicu. Čanan će nastaviti vršiti pritisak na Seher. I neće dozvoliti da se Seher približi Jamanu. Fikret se osjeća dužnim Jamanu. Fikret će svjedočiti šta je Čanan uradila. Seher kada se Jaman probudi u bolnici, možda se neće sjetiti da su se Seher i Fikret zagrlili. Jaman se posvađao sa Seher. I Jaman nije želio vjerovati Seher. Kada je čuo Seherine riječi, ne volim te više. Jaman se sjetio Čananovih riječi, ne budi kao svoj otac. Dakle, koja je Jamanova prava namjera? Jamanova prava namjera je bila da se prvo uvjeri da ga Seher vara. Drugi razlog je da ne dozvoli Seher da ode tek tako lako. Kao Čanan. Šta god da se dogodi, Jaman će dovesti Seher u vilu. Jaman se vrati u svoje stare dane. Jaman će htjeti da se osvijeti Seher i povridi. Veliki pozdrav.